betonski hod. Tražili su dozvolu od vas prije, rekao ću vam, 2-3 mjeseca za postavljanje pozornice na Trgu bana Jelačića i da im još niste ništa odgovorili. Pa evo. Da, što se tiče toga, to se počelo politizirati jučer sa izjavama iz Mosta. Politizira se tema koja uopće ne bi trebala biti politička tema, niti ima potrebe da se to politizira, jer je naime manifestacija za koju pitate tek za 2 mjeseca. Ono što je sada prioritet u povjerenstvu za javne površine Grada Zagreba koja odlučuje o takvim zahtjevima, jesu zahtjevi koji dolaze svakodnevno vezani za kampanju od svih političkih stranaka, vezano za postavljanje štandova i postavljanje bina. To je sad prioritet, s obzirom da ih ima jako puno, uključujući i od ove stranke Most, koji pokušava politizirati ovu temu tamo gdje to nema potrebe. Znači, ti se zahtjevi sada moraš rješavati zbog kampanje izbora u roku nekoliko dana i povjerenstvo prioritiziralo takve zahtjeve u odnosu na sve druge zahtjeve za manifestacije koje su kao ova za koju pitate tek za 2 mjeseca. Hvala.